Na računu grada Osijeka danas je 20 milijuna kuna. 15. travnja svi su računi podmireni. Grad je urednim plaćanjem svojih obveza stvorio uvjete da ove godine počne veliki investicijski ciklus, najavio je gradonačelnik Krešimir Bubalo. Do kraja će godine ili najkasnije početkom sljedeće početi sve planirane investicije, a među najvažnijima svakako je spojna cesta Svilajske i ulice Svetoga Leopolda Bogdana Mandića, takozvana S-cesta. Procjena je da će ta investicija biti teška od oko 9,5 milijuna kuna. Danas raspisujemo natječaj i krećemo u pripremne radnje kako bi idućih mjesec i pol dana, ako ne bude nekih žalbi, započeli sa radovima na izvođenju te vrlo važne ceste. Koja će ne samo rasteretiti ulicu Svetoga Bogdana Mandića, nego će i čvršće povezati Livanu i Retfalu. U želji da se što prije završi obnova i dogradnja zgrade biskupskog vikarijata i pastoralnog centra, grad je Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji dodijelio potporu od 200.000 kuna. Kad imate mogućnost, onda sigurno želite pomoć onima kojima je pomoć najpotrebnija. Isto tako kad govorimo o sakralnim objektima, idemo danas sa potporom 100.000 za katedralu, 200.000 za vikarijat, crkvu Ćirila i Metoda 40.000, ali isto tako želimo odgovoriti pozitivno i na druge zahtjeve. Kao što su zahtjevi lovačkih društava, Vijeća nacionalnih manjina za organizaciju Europske lige u odbojci, Osječkoga ljeta mladih i Urban Festa. Grad poziva inovatore i tradicionalne obrtnike da se jave na natječaj za dodjelu potpora, a sve građane i na jedan koncert. Naime, grad Osijek prihvatio je pokroviteljstvo nad humanitarnim koncertom za kupnju kombi vozila za prijevoz osoba s invaliditetom, kojega će 29. svibnja u dvorani Gradski vrt održati Zvonko Bogdan.